Dragi prijatelji, pozdravljam vas sve. SEO projekta Aleksej je na vezi. Danas je s nama direktor blockchain laboratorija Boris Povar, SEO EVA projekta. A razgovarat ćemo o projektu EVA, kako se razvijao od početka alfa testiranja, koji su uspjesi postignuti i kakvi planovi očekuju za sljedeću godinu EVA projekt. I kako će sve to utjecati na DigiU ekosustav. Dobra večer, Boris. Dobra večer. Zapravo s velikim zadovoljstvom smo te uhvatili u gradu Novosibirsku i snimamo ovaj intervju. Počinjemo s alfa testiranjem. 8. rujna je pokrenuto i danas imamo meridijan prosinca i prošlo je dosta vremena. Sudjelovao je poprilično velik broj korisnika. Zajednica doseže, koliko sam shvatio, oko 140.000 ljudi na društvenim mrežama. Pokušajmo razgovarati o tome kako je alfa testiranje pokrenulo projekt, kako je to omogućilo pronalaženje nekih tehničkih značajki i točaka. Općenito, što je alfa testiranje u EVA projektu? Alfa testiranje je u biti višenamjenski proces. Prvi cilj je dobiti povratne informacije od korisnika o proizvodu i poboljšati ga. Napravili smo velika poboljšanja u funkcionalnosti od pokretanja alfa testiranja. Primjerice, na početku prvim zadacima pri pokretanju koristili smo 2 novčanika za rad s cross-chain operacijama. Odnosno, bilo je potrebno instalirati 2 ili 3 novčanika. I vrlo brzo smo shvatili da je to za korisnika nezgodno, a za mobilne korisnike općenito noćna mora. Odnosno, za stolna računala je nekako funkcioniralo, ali s mobitela je bilo vrlo teško, unatoč činjenici da su napisali detaljne upute. Ipak su shvatili da nije realno, da je to nezgodno za običnog korisnika. I zapravo smo došli do zaključka da je potrebno ponoviti i naknadni zadatak. Tamo smo u nekoj fazi prepravili funkcionalnost i svi slučajevi koje smo imali, svi zadaci su preuređeni korištenjem jednog novčanika. Osim toga, naučili smo puno više o posebnostima rada blockchaina, jer se mreža relayera koja se koristi u alfi povezuje sa svim blockchainima koje dodajemo. U više manje realnim uvjetima shvatili smo kakvi su problemi s tim čvorovima, jer zapravo osim samih rileja, ako čvorovi ovih blockchaina koje sami instaliramo i koristimo za povezivanje s njima, odnosno kada oni padaju neki od smjerova. Na primjer, Polygon čvor je u kvaru, pokvario se, prestao je ispravno funkcionirati. U tom trenutku zadatak Ethereum Polygon ne radi i tako dalje. I to je posebni veliki proces za otklanjanje pogrešaka u konfiguraciji svega ovoga, monitoring i tako dalje. Odnosno, mi smo uskladili takozvani DevOps. Postoje posebni ljudi koji prate sve vrste informacijskih usluga, podešavanjem i tako dalje, automatizacije. Taj proces je trebao prilagoditi i to smo uspješno odradili. A sada su glavne verzije spremne za implementaciju i to ćemo početi raditi u bliskoj budućnosti. To je neophodno kako se ne bi nametnulo nositeljima čvorova EVA Relayer Network da još uvijek trebaju podizati svoje blockchain jode na svim navedenim blockchainima. Ether, Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon i tako dalje. Čvor u biti zahtjeva prilično moćan poslužitelj i samopomoć. Još jedno ažuriranje u pravo vrijeme i tako dalje. Što više, ovo nije neka vrsta centralizacije. Svatko se može spojiti na bilo koji čvor. Samo da bismo pojednostavnili život onima koji će servisirati ovu mrežu rileja, osigurali smo im svoje čvorove sa rezervom. Pa barem će se 2 ili 3 čvora čuvati za svaki blockchain i za mainnet i za testnet. Ovo je prilično veliko opterećenje i za to se već koristi prilično veliki zoološki vrt poslužitelja, a osim toga da ne spominjem o svim vrstama malih vizualnih zastoja koji su ispravljani, stalno rješavani, sučelje se poboljšava. Postoji takav element steper u kojem se radnje poduzimaju automatski, a korisnik gleda koji se koraci poduzimaju.
Poboljšavali smo ga, poboljšavali, to jest tamo negdje opisi i mehanika komuniciraju s novčanicama. Imamo kratke tjedne sprintove i svaki tjedan počistimo nekoliko novih bugova koje nam pošalju naši testeri. Sami se pronađu. Imamo internet testere koji testiraju sve što se razvija. Osim toga, treba napomenuti da je testiranje i dalje marketinški alat od samog početka, jer smo tu dodali program za preporuke, odnosno ovo je način popularizacije projekta, jer ako postoji neka vrsta influencera, odnosno osoba koja na primjer ima nekoliko stotina tisuća pretplatnika na YouTubeu ili u Telegramu, može pisati o našem testiranju, reći o tome da će biti airdrop, da će postojati NFT tokeni i korisnici koji se na njega pretplate saznat će za to i krenut će na njegov link za preporuku. Početi obavljati zadatke i on će od zadataka koji su izvršili dobiti mali postotak. Postoji 5.3.2 program preporuka na 3 razine. Ovo radi jako dobro. Tako smo izgradili našu poljsku bazu bez ulaganja ogromnih troškova u marketing, jer je to tema koja se sama širi poput virusa. Budući da ljudi žele zaraditi, ljudi vole darivanje. Zapravo, kriptovaluta je tako prihvaćena. Besplatno dodjeljivanje tokena ili kovanica. Svojedobno se Ethereum nekada dijelio besplatno. Postoji Bitcoin Talk forum i bilo je tamo darivanje. Kada je Ethereum lansiran 2017. godine, tamo ste mogli besplatno dobiti Ether, a svaki Ether danas košta otprilike $4.300 u ovom trenutku. Sukladno tome, to je tako prihvaćeno i stvarna mehanika širenja informacija postavljena je unutar bota. Osim toga, postoji takav koncept i shvaćanje da postoji fenomen koji se zove društveno rudarenje, social mining. Aktivno se provodio i koristio niz projekata. Samo po sebi što to znači? Kada projekt ima zajednicu koja je motivirana da izvrši neke radnje i za to dobije odgovarajuću nagradu. Nagrađivanje je kako kod ovog projekta, tako i kod partnerskih projekata, pa shodno tome smo stvorili ovaj koji se zove social mining, socijalno rudarenje. A ovaj bot je alat za interakciju s korisnicima jer možemo segmentirati publiku, možemo provoditi ankete, saznati tko su naši korisnici, možemo im slati poruke prema nekim kriterijima. Na temelju našeg bota sada stvaramo white label bot, odnosno ovo je ista funkcionalnost koju možemo pružiti s drugim partnerskim projektom, ali oni su na njega stavili svoj logo, pa ovo je drugi bot u Telegramu, ali s istom funkcionalnošću. Istodobno se objedinjuje korisnička baza i nadopunjuje naša. Osim toga postoje i druge mehanike. Sada aktivno pregovaramo uglavnom sa NFT i GameFi projektima kako bismo prikupili skup projekata koji će nam omogućiti da stvorimo EVA NFT kolekciju za distribuciju gdje će biti pravi NFT-ovi koji se već koriste u radnim projektima. Za njih partnerska mehanika može biti samo zadaci koji će također biti smješteni u EVA botove kao dodatni zadaci na kojima se može zaraditi. Ideja je da ovaj projekt bude konstantan, a ne da nestane. Planiramo ga nastaviti. Sukladno tome postoji uspješan projekt, na primjer DAO Maker, koji je krenuo od toga, a zatim se pretvorio u Launchpad, koji jednostavno provodi predprodaju pre-sale projekata u ranoj fazi i omogućuje ljudima da kupe tokene za $100 i tamo naprave 5 puta više, na primjer. Ali počeo je upravo s ovim. Počeo je s činjenicom da mu dolaze projekti, nudili su tamo uvjetno tokene za $10,000 za cijelu zajednicu i nudili zadatak. Ovdje trebate učiniti ovo, ovdje trebate učiniti ovo. Imaju oni portal gdje su se zadaci mogli ispuniti. To jest zapravo naš Telegram bot obavlja ovu ulogu. To su naši alati, naš argument za partnerstvo s novim i novim projektima. Trenutno vodimo puno pregovora, posebno o biz developmentu, razvoj poslovanja, uz prikupljanje sredstava, ali biz development je uspostavljanje partnerstva s drugim projektima. A mi sada rado komuniciramo s projektima koji imaju publiku od 150.000 korisnika.
pa otprilike u istoj veličini ravnopravno komuniciraju i spremni su za neku vrstu partnerske suradnje, kolaboracije. Odnosno recimo da su spremni napraviti svoju NFT kolekciju za nas jer ćemo s njima raditi co-marketing. Njihova publika uči o nama i obratno, a projekti koji primjerice imaju 3 do 4 puta manju zajednicu spremni su surađivati s nama pod našim uvjetima. Neću još nazivati imena, neću spojlati, ali općenito već na NFT-u i GameFi-u već smo imali dosta zanimljivih sastanaka i već se tako reći stvaraju obrisi tih partnerstava. Neću za sad spojlati. Slušaj, pokušajmo to malo pojednostavniti. Samo mi reci ti kao CEO EVA projekta, evo alfa testiranje, prošlo je 4 mjeseca od lansiranja. Kako ocjenjuješ, je li prošlo uspješno ili ne? Mislim da ide dobro, uspješno prolazi. Tijekom tog vremena dodali smo niz blockchaina i u principu taj funkcionalni ili maksimalni program koji imamo u glavi, mislim da se u to uklapamo. I usput, ovom prilikom želim najaviti da unutar tima već postoji ta odluka da ćemo testiranje produžiti barem za siječanj. Zato što želimo da ljudi dobro testiraju Solanu. Solana prilično teško ide, ali već je blizu kraja. I samo smo mislili da ako krajem prosinca izbacimo, odnosno učinimo dostupnim zadatak na Solani, tamo su novogodišnji praznici, kod nekog počinje Merry Christmas i ljudi će imati malo vremena za testiranje, stoga ćemo u siječnju svakako produžiti testiranje. Testiranje ovih sučelja najvjerojatnije će prijeći na testiranje mreže prijenosnika Relayersa koju mi razvijamo, odnosno baš našeg blockchaina koji se odnosi na prvu verziju EVA Relayer Network. Već ćemo javno dopustiti ljudima da raspoređuju čvorove. Ovo je ponuda za malo drugačiju publiku, ali plan je otprilike ovakav. To testiranje je uspješno prošlo i uskoro ćemo dodati gasless funkcionalnost. Odnosno, to je kada u običnim zadacima korisnici iz naše slavine dobivaju komadiće, određenu količinu itera, BNB-a i slično, kako bi izvršili transakciju. Uvodimo funkcionalnost gasless, o čemu smo govorili. Kod izvršne transakcije samo imaju tokene koje pošalju, ali ja mogu platiti iterom, BNB-om, AVAX-om i tako dalje. Ovu funkcionalnost smo već unijeli, odnosno uskoro će ovaj zadatak već biti tu. I Huobi se razvija u skladu s tim. Ovdje imamo Binance Smart Chain, Ethereum, Polygon, Avalanche, Huobi, a posljednja će biti Solana u sklopu alfa testiranja. I gasless, odnosno na ovim mrežama, barem na Etheru. Ovo je vrlo inspirativan zaključak o alfa testiranju. Već si se dotakao teme partnerstava s raznim projektima i zapravo znam da je EVA dobila nekoliko bespovratnih sredstava. Razgovarajmo o tome. Imamo nekoliko bespovratnih sredstava, grantova, koja su već dobivena. Tamo ima i prijava koje se razmatraju. Reci nam što je grant i tko nam ga je dao i što uopće čini za EVA. Pogledajte, ovo je naš business development, partnerski smjer. On uključuje različite komponente, to jest odgovarajući poslovi za partnerske projekte, na primjer u odjeljku NFT, GameFi i sl. Ali postoji i rad na blockchain ekosustavima. Skicirali smo popis najzanimljivijih i nas same u blockchainu. Mnogi partneri pitaju u kojem će blockchainu biti EVA tokeni, koji će se blockchain koristiti za farming i tako dalje. O ovome ću vam reći malo kasnije. Poanta je da zapravo postoji mnogo prikladnih blockchaina prema tehničkim kriterijima, ali da biste se konačno odlučili, bolje je odabrati onaj blockchain koji će vas podržati i promovirati. Jer svaki blockchain ekosustav je prije svega zajednica. Što je blockchain uspješniji, ima veću zajednicu ljudi koji o njemu znaju. I sukladno tome, postoje blockchainovi koji su spremni na partnerstvo s nama. Spremni su sudjelovati u našim hakatonima, biti sponzori, članovi žirija i sl. A također i ponuditi grant. Dakle, identificirali smo određene blockchainove
koji su imali otvorene programe za grantove i hakatone i pisali im pisma. Tamo imaju svoje obrasce za ispunjavanje. Trenutno imamo potvrđeni grant od Algoranda, Harmony One i evo praktički razgovaramo o detaljima. Skoro smo završili CoinEx i ovo je tako mali blockchain. Pitanje je bilo o čemu se radi. Što je li ovo iznos novca ili što je to? Вопрос был про то, что это такое, Да, что это такое, это сумма денег или это что? Да, сейчас поясню. За каждым блокчейн-системом стоит какая организация, как правило, называется foundation. Da, sad ću objasniti. Iza svakog blockchain ekosustava postoji organizacija koja se zove zaklada Foundation. To u pravilu funkcionira kao neprofitna organizacija. Postoji decentralizirana organizacija koja raspodjeljuje sredstva za razvoj ovog blockchaina, koja je dobila svojevremeno od nekog investitora, iz fondova na primjer, i po vlastitom nahođenju raspoređuje ih na strateški razvoj ovog ekosustava. Sukladno tome, obično se radi tako da postoje nekakvi veliki fondovi rizičnog kapitala. Oni daju blockchain ekosustavu novac za razvoj, za početna ulaganja, a dio tog novca u konačnici ide za razvoj ekosustava za grantove. Što je grant? Grant je zapravo s naše strane obveza da se smanji, odnosno stvori određena funkcionalnost unutar ovog blockchain ekosustava. A što nama to znači? Pretpostavimo da smo već planirali da nam je ovaj blockchain zanimljiv, da ćemo ga integrirati kod sebe i zamislite da to radimo i još nas za to plaćaju. To je poanta. Odnosno, postoji koncept, dakle garancija, tamo su propisane milestone, određene referentne točke što treba prvo uraditi. Pa sljedeće. Ovaj iznos s Algorandom je $95,000, razbijen na dijelove. I kad im pošaljemo određenu funkcionalnost, dokumentaciju, ugovor, pokazujemo im da ovdje sve radi. Postoje određene procedure kako sve to urediti. Rade provjeru, a zatim šalju novac, zatim provjeravaju sljedeću fazu i tako dalje. U biti to znači da smo se tamo integrirali. Što se tiče složenosti, integracija Algoranda je otprilike ista kao i druga Solana, odnosno to nije EVM kompatibilna mreža, ovo nije Ethereum i tamo je sve drugačije. I sukladno tome to je prilično veliki projekt koji može potrajati 2 do 3 mjeseca, možda i više. Odnosno, ovim ćemo dobiti zapravo ovaj grant. Nadalje, ako govorimo o Harmony One, ovo je blockchain koji je zapravo poboljšanja verzija Ethera. Tu ima već dosta zanimljivih stvari, dosta je sve brzo, tamo se svake 2 sekunde finaliziraju blokovi i vrlo jeftine transakcije. I sukladno tome dodijelili su nam $50,000 i puno nam je lakše to integrirati. Dapače, na razini samo napraviti tako da postoji još jedan most u nekom blockchainu nije teško. Najzanimljivije je da imamo još 2 tako važne komponente pri ulasku u mainnet. Moramo odabrati mrežu na kojoj će se pokrenuti glavna EVA tokenomika i takozvani governance token. To jest, ovo je DAO ugovor koji će biti ugovor o upravljanju i ugovori koji će sadržati u sebi EVA Relayer Network Relayers. Za nas je važno da odaberemo ovu mrežu, a osim toga postoji i drugi entitet, kako sami nazivamo, Hub Chain Blockchain, u kojem će se smjestiti hub likvidnosti sa sintetičkom imovinom. Ovo je proizvod koji ćemo prikazati na glavnoj mreži, odnosno agregirani, zapravo bit ćemo u nekom jednom blockchainu. Brzo i povoljno agregirati sredstva iz različitih blockchainova i uz pomoć toga razmjenjivati prema topologiji zvijezde. Odnosno, koristit će se kao neki prekidač. I sukladno tome, sada nam je važno odabrati najpovoljnije opcije za nas među svim ponuđenim. Sada zapravo pravimo svojevrsni lijevak. Neki blockchainovi dolaze nam ususret i mi već gledamo tamo. Evo, bilo nas je 10, a sad nas je 3. I nastavljamo komunicirati s najzanimljivijim od njih. Neki od njih se mogu staviti u red na čekanje, jer razvoj nije gumeni. Ne možemo preuzeti mnogo obveza odjednom. Potrebno je ispuniti obveze u svim područjima. Evo ovako nešto, odnosno sada još uvijek pregovaramo s NIR blockchainom.
Voljeli bismo da budu uspješni, ali kako će to ispasti vidjet ćemo. Barem sada već postoji nekoliko konkretnih smjerova. To je i Coinex. Coinex mi razmatramo kao neku ozbiljnu funkcionalnost, jednostavno ga integriramo kako bi se podaci mogli slati u tom smjeru. Coinex je zapravo jedna od burzi, pa konvencionalno jedna od centraliziranih burzi, negdje oko tier 2 ili 3. Za otprilike ispod Binance-a, a oni jednostavno po analogiji s Binance-om prave svoj džepni blockchain, Coinex Smart Chain, tako nešto. Samo nama je zapravo lako se tu integrirati, ali oni su zadovoljni i mi smo zadovoljni. Zapravo ovako funkcionira ovaj business development smjer i sustav grantova donose svoje plodove. U svakom slučaju, dobivanje bespovratnih sredstava je neka vrsta dodatne potvrde. Da, važno je. Ono što još nisam rekao je da ćemo to zapravo koristiti kao polugu. Naravno, jer kad komunicirate s fondovima rizičnog kapitala, a paralelno mi i dalje komuniciramo s fondovima rizičnog kapitala, kada im kažete mi imamo potpore od ovih pa od ovih, često oni ne vole ulaziti u detalje i ne udubljuju se u tehničke detalje, ali kad čuje da je tamo netko mjerodavan, autoritativan, kao na primjer Algorand, to je onda jednorog, odnosno on je sam po sebi blockchain, njegova kapitalizacija je nekoliko milijardi dolara. Harmony One je također jednorog, zapravo to nisu neki nepoznati blockchainovi, oni sami tamo sakupljaju stotine milijuna dolara, ako ne i milijardi. U skladu s tim, kada vam takvi dečki daju grant, to se zapravo može smatrati nekakvim pasivnim investicijskim projektom, jer je to prvi korak. Ovdje ćemo vam dati malo pa ćete nešto napraviti, a onda sukladno tome svaki od ovih blockchain foundationa već ima partnerske fondove koji ulažu u ovaj cijeli ekosustav. Oni promatraju, ali kad se pojavi projekt, tada već mogu izaći i ponuditi investicije. Tamo se može izvesti runda serije B, na primjer iz druge procjene. Dakle, ovo je isto kao i s hakatonima, odnosno možete tamo nešto razviti i tako da nitko za to ne zna, ili možete doći i pokazati svjetskoj zajednici, da tako kažem, i tako privući pažnju na sebe besplatno, bez ikakvih ogromnih marketinških troškova. Ovo je razvoj. A u ovom svijetu IT startupova to funkcionira ovako, odnosno to je kao neka vrsta lifta koja se može koristiti, a planiramo ga koristiti naravno u pregovorima s fondovima. I već ga koristimo u pregovorima s fondovima, bilo je to doslovno danas. Odlično. Sve ove informacije su inspirativne, zapravo predlažem da ih svi dodatno prouče zasebno i poslušaju intervju. I kao što sam uvijek govorio, čuli ste nepoznate riječi, shvatili da je to nešto zanimljivo, dodatno ste nešto naučili, pogledali i usavršili svoje vještine i svoja znanja. Boris, sljedeća, vjerojatno posljednja važna stvar za naš intervju su planovi za sljedeću godinu. Dotaknuo si se ovog trenutka na konferenciji, stoga mislim da je sada također vrijedno, učinkovito, efektivno razgovarati o Mainnetu. Kako vidiš sljedeću godinu? Možda u 3 ispričaj nam. Pa evo, kako se kaže, moći će se nastaviti i reći da tamo ima program maksimum i ima program minimum. I postoji program kako bude, bit će. Sukladno tome, faktora je mnogo. Sve se vrlo brzo mijenja, a ako shvatimo da se tržište drastično promijenilo, možemo promijeniti strategiju. Ali kao što vidim iz današnje točke, u svakom slučaju u prvom tromjesečju pokrećemo testiranje AVAR i Layer mreže, dopuštajući ljudima da prvo stave čvorove u testnet. Već neko vrijeme u skladu s tim ganjamo ovaj testnet, gledamo, popravljamo, poboljšavamo. Onda ćemo ga održati, čak i najvjerojatnije u prosincu će krenuti i u siječnju, a možda i dalje. Obavit ćemo nekoliko pretprodaja za one koji žele kupiti čvorove. U ranoj fazi je jeftinije nego što će kasnije koštati na tržištu s lokovima. To jest, ima dovoljno tokena za pokretanje čvorova kada se pojavi Mainnet, kako bi bili jedni od prvih koji će tamo pokrenuti čvorove. Zatim, sukladno tome, planiramo pustiti Mainnet funkcionalnosti koju trenutno imamo, odnosno zapravo su to cross-chain poolovi Uniswap V2, gdje se dva sredstva u poolu iz različitih blockchainova mogu međusobno razmjenjivati.
I tamo ćemo proći sigurnosne revizije i funkcionalnost će biti dostupna. Planirali smo ponuditi ovu funkcionalnost i za druge projekte, jer zapravo ti bazeni bi trebali imati dobar farming kako bi imali veliku likvidnost. To su baš oni projekti GameFi i NFT o kojima sam govorio. Zapravo to su farming proizvodi. To su farming projekti koji ispisuju nekakav token i u pravilu za osiguravanje likvidnosti nekoj od tamošnjih mjenjačnica koje oni izaberu, a mi zapravo i nudimo njima svoje. Oni će korisnicima našeg DEX-a dati nagrade svojim tokenima. A farming našeg tokena bit će na drugoj funkcionalnosti, koju opet planiramo pokrenuti i demonstrirati u prvom ili drugom tromjesečju. Ovo je dovoljno, ne bih se bojao ove riječi, revolucionarno rješenje u području mostova, bridge, za rad s likvidnošću. Pa letimice sam pričao o tome da koristimo određeni lanac čvorišta. Pa ovo je prilično teško za razumjeti, ali pokušat ću vam objasniti. Problem s kojim se sada suočavaju svi mostovi je taj što se sredstva premještaju kada se sintetička sredstva kreiraju s jednog blockchaina na drugi. Zatim se mora upariti s izvornim sredstvom na isti način 1:1, tako da se može promijeniti jer korisnik želi primiti izvornu imovinu. A kad uzmemo da imamo desetke takvih sredstava i desetke blockchaina, dobijemo kombinatoriku, to jest ogroman broj kombinacija. I stvaraju se mnogi od ovih bazena u koje morate posvuda staviti likvidnost, pravu likvidnost. Da skupljate iste blockchaine tamo, postoji mnogo različitih vrsta stablecoina. Postoji mnogo blockchaina, odnosno kao rezultat toga u svakom od ovih poolova ima vrlo malo likvidnosti. I sada postoje rješenja na tržištu. Što mi nudimo? Predlažemo da se ova likvidnost kao rezultat agregira u jedan skup. Pa ako tamo ne ulazite u tehničku džunglu, ispada da iz svakog blockchaina tamo dolaze različite vrste stablecoina. Oni se kombiniraju po principu da je neka vrijednost došla iz ovog blockchaina, iz onog. Kombiniranje ove vrijednosti iz svakog blockchaina je sama po sebi stabilni coin, koji je podržan svim ostalim stabilnim kovanicama koje su stavljene u izvorni blockchain. Dakle, prikupljamo od svakog blockchaina i onda zaokružimo u jedan bazen. Dakle, ispada ovako. Ono što je došlo odavde ili odande skupilo se na jednom mjestu. I stoga, kada imam sintetičku imovinu, ne moram ju upariti s izvornom imovinom. Jednostavno se međusobno cjenkaju, zapravo razmjenjuju. Korisnici stavljaju originalnu imovinu u svaki blockchain, odnosno netko je stavio, na primjer, USDT u Ether, netko je stavio USD u Solanu, a onda je netko došao i htio zamijeniti USDT iz Ethera u USDC iz Solane. A ovdje u sredini više nema potrebe za USDT i USDC. Samo ih povezujemo izravno, koristeći isti hub chain i niz tehničkog znanja koji ovo korisničko iskustvo čini jednostavnim. Ovo je jako zanimljivo. Dakle, na kraju, ta agregirana vrijednost, na primjer stablecoina, može se predstaviti kao jedno sredstvo. Pa ako je tako, za one koji razumiju, onda je ovo LP token skupne likvidnosti, koji je zapravo i dolar ako govorimo o stabilnim coinima. A ovo sredstvo je meta asset, meta stablecoin, koji se može premjestiti prvo besplatno. Kretat će se između svih blockchaina i može se pretvoriti u bilo koji stablecoin u bilo kojem od predstavljenih blockchaina. Tako zanimljiva stvar. Ovo je pilot pokretanje ove funkcionalnosti. Sukladno tome planiramo to učiniti u prvom ili drugom tromjesečju i demonstrirati cijeloj kripto zajednici. Osim toga, ova metoda vam također omogućuje vrlo učinkovitu zaradu onima koji dodjeljuju likvidnost ovom farmingu i također osiguravaju stabilnu profitabilnost. Odnosno, tamo, grubo govoreći, ova metoda koju mi predlažemo usmjerena je na velike pružatelje likvidnosti koji žele donijeti $1 milijun u stablecoinima, staviti i dobiti svojih stabilnih, na primjer, 20 godišnje na tržištu. U prvoj fazi najvjerojatnije će ih biti više. И там целая большая история там, с экономикой,
I tamo je cijela velika priča s ekonomijom, različitom mehanikom. Kako tu balansirati? Neću sad opterećivati slušatelje. Ideja je da ćemo imati takvu funkcionalnost i da ćemo i dalje nuditi partnerskim projektima. Ima još jedan smjer, uskoro. Doći će airdrop koji smo obećali našim tokenima, a radimo na stvaranju kolekcije NFT tokena za EVA, što će biti. Najvjerojatnije će biti NFT-ova koje ćemo sami kreirati, pa neki od njih će biti samo kolekcionarski, poput markica, a većinu tokena izaće drugi projekti koji stvarno funkcioniraju i imaju određenu vrijednost. A osim toga, naravno, ovi projekti integriraju neku vrstu EVA funkcionalnosti. Ili će to biti nekakvi cross-chain pozivi, ili će to biti tamo bazeni likvidnosti, Uniswap, koje sada imamo u alfa testiranju, ili ovi stabilni pulovi o kojima sam govorio gore ili nešto treće. U principu tamo imamo mapu puta, koncept, malo kasnije stvaranje NFT mostova, odnosno stvaranje mostova za NFT tokene za kretanje između blockchainova. Budući da puno komuniciramo s GameFi i NFT projektima, oni nas u skladu s tim pitaju o tome i možda ćemo tim NFT mostovima dati prioritet ispred koncepta. Naravno, bit će javna prodaja i pokrenut ćemo farming. Što još dodati? Naravno, nastavit ćemo biti aktivni, graditi zajednicu zahvaljujući ovim raznim partnerskim integracijama. Ako govorimo više o udaljenoj perspektivi, onda u planovima postoji shvaćanje da je, imajući decentraliziranu mrežu proročišta, može se dodatno montirati i slijediti, na primjer, Chainlink. Na početku će naša mreža Oracula pružati jednu uslugu. To je u biti prijenos među lančanih poziva za koji će se plaćati EVA tokenom za svaki poziv. Tada možemo proširiti funkcionalnost ovog čvora i učiniti ga tako da možemo uzeti novac za činjenicu da možemo isporučiti ove podatke o cijenama, price feedove koje Chainlink ima. Ili također moramo dati podatke o generiranju slučajnih brojeva. Samo NFT, sve igre na blockchainu izgrađene su na činjenici da im je potreban izvor slučajnosti kojeg nema u blockchainu. I ova vanjska proročišta, kao što je Chainlink, opskrbljuju ih ovim informacijama za novac za svaki poziv. U Chainlinku općenito plaćaju $40 za jedan takav poziv, a za običan poziv cijena feedova također u regiji kreće se od $2 do $3. Sukladno tome, naš zadatak je da ova mreža proročišta, ovaj naš blockchain, počne obrađivati maksimalan broj zahtjeva, jer ćemo na svakom kastu zaraditi. Stoga ćemo održati hackathon. Također je važno reći da će hackathon najvjerojatnije biti u prvom tromjesečju. Već smo ga dobili, ali o tome smo komunicirali s mnogim blockchain ekosustavima. Postoji Polygon, komunicirali smo s Hubijem, Oxeom. U skladu s tim, dobro mislim da ćemo im izaći s Algorandom nakon što dobijemo grant. Okupit ćemo ih kao partnere u žiriju hackathona. Možda će netko od njih postati sponzor. Možda će doći napraviti svoj rekord. Eto, za neke ekipe će postaviti svoje zadatke za hackathon. Odraditi tako veliki cross-chain hackathon oko EVA ekosustava. Pa tko će se pojaviti na ovom hackathonu? Najvjerojatnije će početi ulagati ista sredstva i aktivno će se razvijati na temelju našeg ekosustava. A uspjeh bilo kojeg od ovih projekata će značiti da će broj zahtjeva na ovaj naš blockchain rasti, a time i prihod. Mnogi ljudi tada govore o cross-chain mostovima, a to znači prijenos likvidnosti. Ali koliki je promet, koliko je milijardi tamo prebačeno, kolika je vaša provizija? 0,1%. Za nas je to samo jedna od komponenti zarade, a ne i najveća. Osobno mislim da ovo tržište za cross-chain prijenos podataka još nitko nije u potpunosti obuhvatio, zbog čega je na tržištu neradno. I možete biti jedan od prvih koji će ga obuhvatiti, zajedno s istim Chainlinkom, koji su usput rečeno nakon našeg razgovora krenuli tim smjerom. Zapravo, pravodobno smo komunicirali s Chainlinkom o dodjeli bespovratnih sredstava. Napravili su oko 5-7 poziva sa svojim timom, a onda su
nekoliko mjeseci kasnije na web stranici imali rubriku pod nazivom Cross-Chain Interoperability, Chainlink protokol. Pa mi smo samo u prednosti u odnosu na ovaj protokol jer će naš protokol biti uistinu decentraliziran, a Chainlink ima proof of authority koji ne vodi nikamo. Da, jasno je. Predlažem da ovdje završimo s planovima. Općenito planovi su veliki i ovo je vrlo naporan intervju. Borise, hvala ti na tome. Ovdje zapravo nemam ništa za dodati. Pozivam sve da dijele i pričaju o ovom intervjuu i sudjeluju u testiranju EIVA, kupuju vrijednosne DigiU papire, ekosustava i proširuju svoju pismenost o ovim modernim tehnologijama i ostvaruju profit. Borise, hvala ti puno. Doviđenja svima. Vidimo se u kripto svijetu.